Poštovani gospodine potpredsjedniče, ministrice sa suradnicima, kolegice i kolege, kad se govori o Konačnom prijedlogu Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi osnovno je pitanje koji nam je cilj donošenja ovog zakona i hoćemo li uspjeti kroz njegovu primjenu doći do zadanog cilja. U članku 1. stavku 2. ovog zakona navodi se da je cilj i svrha zakona uspostava, osiguravanje i zaštita poštenih trgovačkih praksi kojima se štite sudionici u lancu opskrbe poljoprivrednim i prehrambenim proizvodima. Da li će se to postići novčanim kaznama koje se propisuju u najvišem iznosu do 5 milijuna kuna za pravnu osobu i 2,5 milijuna za fizičku osobu? Neće. I to su neznatni iznosi za trgovačke lance i to u pravilu strane trgovačke lance koji svake godine iskazuju ogromne prihode i dobit i rast iz godine u godinu. Samo na primjer Lidl u 2018. iskazao je dobit prije oporezivanja od 434,7 milijuna kuna uz rast od 25%. I sad se očekuje da će se tako moćni trgovački lanci prestrašiti od propisanih novčanih kazni i krenuti sa primjerom poštenih trgovačkih praksi u odnosu na male i srednje dobavljače, odnosno poljoprivredne proizvođače koji im prodaju poljoprivredne i prehrambene proizvode. Malo sutra. I što je država trebala činiti? Država mora ojačati pregovarački položaj proizvođača u lancu opskrbe poljoprivrednim prehrambenim proizvodima i omogućiti im sklapanje dugoročnih ugovora sukladno poštenim trgovačkim praksama. Treba stvoriti poticajno okruženje za udruživanje u zadruge ili druge organizacione oblike kako bi imali veću pregovaračku moć. Treba poticajnim mjerama jačati uzgoj lokalnih sorti i pasmina, čime se promiče regionalno zapošljavanje i održiva biološka raznolikost i smanjiti uvoz prehrambenih proizvoda sumnjive kakvoće. Treba stvoriti infrastrukturu koja će potaknuti i pojeftiniti poljoprivrednu proizvodnju i omogućiti kvalitetno skladištenje poljoprivrednih proizvoda. Dakle, treba nam izgradnja sustava proizvodnje obnovljive energije, sustava za navodnjavanje, zaštitu od tuče, a ove godine se pokazala i nužnost sustava zaštite od mraza za voćare, hladnjače i burze za prodaju poljoprivrednih proizvoda, kao infrastruktura za pružanje usluga digitalne tehnologije nove generacije u ruralnim područjima. Zašto RH ne potiče održiv i konkurentan poljoprivredni sektor koji bi pridonio Europskom zelenom planu, osobito s obzirom na strategiju od polja do stola i strategiju za biološku raznolikost? Imamo poljoprivrednog zemljišta koje bi moglo prehraniti cijelu Hrvatsku i još bi mogli izvoziti, a mi uvozimo poljoprivredne proizvode sumnjive kakvoće. Zato stalno čitamo o povlačenju iz prodaje štetnih poljoprivrednih proizvoda na stranicama i u medijima Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu. Dakle, na primjer, Labio Idea Pesto Siciliano zbog mogućeg prisustva komadića stakla u sadržaju, sjemenke sezama, povećana količina etilen oksida, fresh špinat, moguće prisustvo tropanskih alkaloida, a zamislite, za dojenčad i malu djecu. Prema ovom zakonu, Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja kao tijelo nadležno za provedbu ovog zakona trebala bi provoditi i nenajavljene kontrole i kontrole po prijavama u pravilu anonimnim. Međutim, nemojmo se zavaravati, niti agencija ima administrativnih kapaciteta da provodi kontinuirane i sveobuhvatne nenajavljene kontrole, niti će biti puno anonimnih prijava jer se ljudi boje da neće biti otkriveni. Ako tu država ne stvori okruženje u kojem će ojačati administrativne kapacitete, neovisnost u pravom smislu te riječi i kvalitetu rada agencije i ojačati položaj anonimnih prijavitelja nepoštenih trgovačkih praksi, piši kući, propalo je. Zadovoljili smo formu, uskladili smo zakon sa EU direktivom, a i dalje ćemo jesti poljoprivredne proizvode upitne kakvoće, a naše proizvode koji su kvalitetni jesti će Talijani, Nijemci, Austrijanci. Hoćete kupiti šparoge sa hrvatskih polja? Ne može, ali može one iz Španjolske, porijeklom iz Meksika. Daleko smo mi od poljoprivredne samodostatnosti svjetlosnim godinama. Hvala lijepa. Hvala, imate nekoliko replika. Prva replika ima gospođa Selak Raspudić. Slažem se s vama, kolegice Nađ, upravo ta poljoprivredna samodostatnost o kojoj smo trebali baš sada nešto naučiti, nikako je ne vidimo, ne vidimo ni strategiju poljoprivrede u kojoj će se ona razviti, ne vidimo ni banke hrane koje su odavno trebale biti tu, a prebacujemo ih iz dokumenta u dokument. Ono što bih vas ja pitala je,
Mi nigdje ne dobivamo obrazloženje kako se uređuju ti iznosi, na temelju čega se oni određuju koji se trebaju platiti kao penali, jer je problem ovo što ste vi rekli, veliko me ništa, a malo me sve previše. S druge strane, govorilo se o tome da je intencija takva da se promijeni praksa, a ne naplaćaju kazne. Zašto nema mogućnosti primjerice mirnog rješavanja spora? Dakle, i ono ključno što ste postavili i u replici, tko će biti kažnjen i hoće li ikad iko biti kažnjen za propuste u tome što se mijenja toliko zakonskih odredbi, što je u suprotnosti s nomotehničkim pravilima, umjesto da se išlo u izradu novog zakona? Hvala, odgovor. Hvala lijepa kolegice na replici. Dakle, činjenica jest da mi zapravo ne poštujemo sami svoje normativne propise koje donosimo u ovom Hrvatskom saboru i zapravo ministrica tu nije ništa odgovorila jer zapravo ne zna zašto nije donijela novi zakon. Vjerojatno znaju njeni pravnici. Ali kad govorimo o kaznama i cijeloj politici penalizacije, trebali bi raditi više na prevenciji, a ne zapravo na kažnjavanju. Jer ovo kažnjavanje zapravo, kao što sam rekla, nema nikakve svrhe jer je to neznatan iznos za velike lance koji imaju velike prihode i dobiti. Gospođa Mrak-Taritaš. Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Kolegice Nač, vi ste u svojoj replici ministrici ukazali na činjenicu da kad se određenom postotku mijenja zakon, da onda treba raditi i biti novi propis. I naglasili ste ulogu Ureda za zakonodavstvo. Ured za zakonodavstvo, između ostalog, njegova uloga je da gleda međusobnu usklađenost pojedinih propisa i da ukaže na ovakve nekakve stvari. Ali mi imamo sad niz slučajeva. Prošli tjedan smo imali slučaj gdje smo raspravljali o izvješću o stanju u prostoru, gdje zakonska odredba kaže da se donosi za 4 godine, a uredno se donosila za 7 godina. Dakle, ja bih rekla da jedna tema je raspravljati o sadržaju propisa i dobro da se raspravlja, ali ako zaboravimo formu i ako se nećemo pridržavati nekih stvari, onda ćemo i tu poprilično kiksati. Ja ne vidim razlog zašto se neke forme ne poštuju, jer bi to trebalo biti jednostavno. Mi bi trebali živjeti u Hvala. Zemlji u kojoj se između ostalog i forma poštiva. Hvala lijepo. Hvala kolegice Taritaš. Dakle, kad zakonski prijedlog ide zapravo u raspravu, prolazi niz ureda, a tako i Ured za zakonodavstvo Vlade i Odbor za zakonodavstvo i ovog Hrvatskog sabora. Zakoni nisu pisani samo za pravnike, oni su pisani i za građane koji će uzeti jedan zakon i čitati ga i znati o čemu se tu radi, što je propisano. Ako imate 10 izmjena, onda se ljudi ne mogu snaći u tome. Dakle, provedba zakona je onda upitna. Eto, to je cilj teme i zapravo tih normativnih pravila koje smo donijeli u ovom Hrvatskom saboru. Hvala, gospođa Ban Vlahek. Poštovana kolegice Nađ, zbog disproporcije domaćih brendova i privatnih marki trgovačkih lanaca kod formiranja maloprodajne cijene za određene proizvode dolazi do razilaženja u konačnoj maloprodajnoj cijeni do 60%. Na ovaj način zbog nepoštene trgovine propadaju hrvatski proizvođački brendovi, a samim time dolazi kroz dulji ili kraći vremenski period do propadanja hrvatske proizvodnje. Molim vas komentar. Hvala. Prosite, znam da je teško, ali morate držati masku. Izvolite. Činjenica jest da mi u lancima, trgovačkim lancima, više imamo stranih proizvoda nego domaćih. A zapravo Ministarstvo poljoprivrede i druga ministarstva trebali bi poticati hrvatsku proizvodnju da bi mogli zapravo jesti kvalitetne hrvatske poljoprivredne proizvode. Hvala.